dana, 2. listopada 2018. godine, Gospa je Mirjani dala izvanrednu poruku koja gotovo na čudesan način sadrži puninu kršćanstva. Zaista riječi s neba. Draga djeco, pozivam vas da budete hrabri i da se ne umorite, jer i najmanje dobro, najmanji znak ljubavi pobjeđuje zlo koje je sve vidljivije. Djeco moja, slušajte me da dobro pobjedi, da upoznate ljubav moga sina. Ovo je najveća sreća, ruke moga sina koje grle, onoga koji ljubi dušu, onoga koji se dao za vas i koji se uvijek iznova daje u Euharistiji, onoga koji ima riječ vječnog života. Upoznati njegovu ljubav, slijediti njegove stope, znači imati bogatstvo duhovnosti. To je bogatstvo koje daje dobre osjećaje i svugdje vidi ljubav i dobrotu. Apostoli moje ljubavi, djeco moja, budite poput zraka sunca koje toplinom ljubavi moga sina griju sve oko sebe. Djeco moja, svijetu su potrebni apostoli ljubavi. Svijetu treba mnogo molitve, ali molitve izgovorene srcem i dušom, a ne samo usnama. Djeco moja, žudite za svetošću, ali u poniznosti. U poniznosti koja dopušta mom sinu da čini ono što želi kroz vas. Djeco moja, vaše molitve, vaše riječi, misli i djela, sve vam to ili otvara ili zatvara vrata kraljevska nebeskog. Moj sin vam je pokazao put i dao vam nadu, a ja vas tješim i ohrabrijem, jer sam, djeco moja, upoznala bol, ali sam imala vjeru i nadu. Sada imam nagradu života u kraljevstvu moga sina. Zato me slušaj, imaj hrabrosti i nemoj se umoriti.